Jeste se zaželjeli politike? Ne, hvala. Kratko i jasno. Znači, za 2 mjeseca su lokalni izbori, ne planirate u njima sudjelovati, kandidirati se za neku... Sva sreća svima koji sudjeluju. Pitanje čitatelja Agrokluba je bilo, zašto niste istupili iz HSS-a? Pa ne mogu istupiti iz stranke koja je stranka mojih pradedova, mojih svih onih od početaka osnutka stranke pa do današnjeg dana. Meni je nemoguće izaći iz stranke. Tako imam taj jedan osjećaj. Bez razlike ko vodi stranku, bez razlike kutiju vodi i tako dalje, ja ću uvijek biti u HSS-u dok HSS postoji. A kako ocjenjujete danas HSS? Katastrofa, nemam. Kakva ga sudbina čeka? Pa nažalost ne dobra, mislim, ne dobra sudbina, jako mi je žao to, ali ne mogu si pomoći. Hoće li preživjeti kao parlamentarna stranka, što mislite? Pa jako teško, jako teško. Da. Mislite li da je HDZ pojeo HSS? Pa HSS se pojeo sam, ne. Krivim izborima, krivim negativnom selekcijom i s ljudima koji ne razumiju politiku.